svim laureatima i želim vam sretan dan Vele Gospe, dan općine. Hvala vam svima lijepo. Gradonačelniče, odnosno načelniče, dođete na isto. Predsjedniče vijeća, gospodine ministre, dragi Vili, dame i gospodo, načelnici, gradonačelnici, saborske zastupnice i zastupnici, kompozitni materijal je, mislim da je definicija, da je to spoj dvaju materijala koji sinergijski djeluju i imaju kvalitetne svojstva, ali se razlikuju u fizikalnim i kemijskim svojstvima. I s obzirom da je publika danas, da je attendance kompozitan u onom socijalnom, političkom smislu, dakle, dvije vrste materijala koje se razlikuju i fizikalno i kemijski, onda o dnevnoj politici, jel te, nećemo. To ćemo preskočiti, da bi se ljudi osjećali ugodnije, kad je već ovako visoka temperatura, da im tlak ne skače od drugih stvari. Jedna stvar koju sam rekao prošle godine, koju ću ponoviti, prostor je, naravno, nakon ljudi, a na ljude ću doći, najveća vrijednost ovog kraja je hrvatskog turizma. Ja sam ovdje došao prvi puta 96. godine sa suprugom, slučajno, u 8. mjesecu, već smo se mislili vraćati za Krk, i on se nazvao kolegicu i dobru prijateljicu koja je tu iz Vrbanja, inače radila sa mnom u vanjskim poslovima i ja s njom, i bila je veleposlanica u nekoliko država, i tako mi došli na otok. I to su nekako granice, po mom sudu, koje ovaj prostor može izdržati, da ga se ne prezasiti. Treba težiti boljemu, kvalitetnijemu, posebnome, bit svjesan u čemu si jak, a mi smo jaki u suncu i more i moru, i to je možda jedan koncept koji te malo uljeni, jer to ti je dala priroda, dragi Bog. Međutim, to je posebna konkurentska, ne komparativna, konkurentska prednost Hrvatske koju, eto, druge zemlje uglavnom nemaju, i to treba čuvati ljubomorno, grčevito i svaki dan o tome razmišljati. I mi smo u tome, i vi ste u tome, u stvari relativno dobri. Dakle, ovo je zreo otok i on je svoje velike projekte i ideje doživio, ostvario, definirao i ostvario prije puno godina. Na vama i na nama je da to oplemenjujemo i da to ne uprskamo. Druga stvar su ljudi. Nas ima sve manje i manje i možemo se ili prikloniti, odnosno podati moralnoj panici i govoriti o propasti Hrvatske, u stvari o slabom brojnom stanju, ali broj hrvatskih ljudi se realno u dolazećem razdoblju neće povećavati. Nije realno to očekivati. Nije realno da će jedna, da će u prosjeku žena fertilne dobi, kako se to tehnički hladno kaže, potencijalna majka, rađati više od dvoje djece. To nema nigdje osim u Izraelu. Tamo ima. I to samo među Židovima. Drugdje nema. Imigracija, dolazak stranaca u Hrvatsku, to je stvarnost, ali istovremeno i najveći izazov s kojim se Hrvatska suočava. I nikad se s većim nije suočila. Ratovi na istoku, Rusija, Ukrajina, zločini u Gazi, ubojstva, ratni zločini, to su sve stvari koje gledamo, ali iz kojih ćemo se, ako smo imalo pametni, izvući, ali lokalnu kulturu, a to je nešto slično, ali drugčije, svakako da. To je, neću reći, test. Ćemo zasukati rukave i tome učiti i svoju djecu i unuke. To je stvarnost. 30 godina, idem prema zadnjim rečenicama, je prošlo i u tih 30 godina gledam ove otoke, divim se, gledam sebe, starimo, kogod kaže da se ne bih htio vratiti u mladost, neiskrenje kao onaj koji govor otvara se, bit ću kratak, to nije tako. I svatko bi se želio pomladiti, ali nažalost od toga ništa. Koliko uspješni naši nasljednici budu, ovisit će i slika ovih gradova, i to hoće li Jelsa imati tri i po reda kuća od mora, ili će biti načička na nekakvim neopisivim građevinama 5 km u daljinu. To treba čuvati i to je ono što sam vam danas htio reći i podijeliti s vama. Još jednom vas zahvaliti na lijepom prijemu, na divnoj atmosferi, zaželjeti vam sretan dan općine Jelse i sretnu Velu Gospu. Živjeli!